Naš dom. 40 godina otpočivanja. Ovo je naše. Da, ali za 480 mjeseci. Da, a do tad možemo raditi što god hoćemo. Da. I gdje god hoćemo. Jedno. Trudno se. Kako ti misliš ostavila? Čekaj malo. Stara ludara nekam zbrisali, ostavila malu nasred ulice meni, nama na grbači. Odi po nju. Gdje si točno?